ponositi. Ali na koji način doista mislite njih zaštititi? Koji su to zapravo pravni mehanizmi, osim političkih ocjena, koji mogu osigurati da hrvatski piloti, recimo na prelasku granice sutra negdje neće imati problema? Ne mislim pri tome na hrvatsko-srbijansku granicu, nego neke druge granice. Danas je upravo iz tog razloga, kako sam rekao, ovaj sastanak između Ministarstva hrvatskih branitelja i Ministarstva pravosuđa, ja sam siguran da će oni dobiti jasne upute na koje način je moguće izbjeći nekakve situacije koje upravo i sad spomenuti. Ali koji hrvatska su vlada, mehanizmi kojima hrvatska vlada raspolaže? Volio bi da sam pravnik i da mogu vam dati detaljni odgovor. Možete li naći odgovor? Ne znam, stvarno nisam upućen što se tiče toga dijela na koji način se može postupati na granicama s drugom državom. Tako, teško mi dati bilo kakav. Kako možete onemogućiti recimo međunarodne tjeralice, na koji način se boriti protiv toga? Gospodine, rekao sam, ja sam vam ekonomista, pravnik, nisam, mogu toliko čitati postojeće zakone koji se odnose iz resora obrane i na taj način se ponaša. Pa ja se nadam da vi komunicirate u vladi ministri s ministrima i da na neki način o ovom važnom problemu ipak imate usuglašene stavove i saznanje. Jasno da komuniciramo i upravo iz tog razloga se događa ovaj sastanak danas. Je li možda na sastanak trebalo pozvati neke od zapovjednika ratnih iz Oluje, pa možda da i oni razjasne i kontekst i što se zapravo događalo? Vidjeli smo ovih dana poruke. Kažete, niste vidjeli optužnicu, mi mediji smo vidjeli optužnicu. Znači, rilici pročitali i znamo što se zapravo govorilo, ali možda netko od zapovjednika izoluje, jel treba razgovarati? I je li ova reakcija države sad zakašnjela uopće? Naravno da nije zakašnjela, ali reakcija države što se tiče branitelja je već bilo nekoliko situacija. Sjetite se i prije godinu dana, otprilike negdje baš potkraj ljeta, otprilike baš u ovo doba se otvarala isto tako tema, bila vezano za hrvatske generale i na taj način se isto komuniciralo s njima i ovdje. Dakle, to su jedne stalne, ja bih rekao, koordinacije koje Ministarstvo hrvatskih branitelja inače ima, ne samo sa zapovjednicima unutar Oluje, nego gotovo svima onima koji osjećaju potrebu ili imaju promišljanja koja su vezana upravo na bilo koji način da se ugrozi ono što je, ja bih rekao, najsvetije bilo tim ljudima koji su se u tom trenutku dali za hrvatsku državu, to je Domovinski rat. Dakle, mi ovdje štitimo ne samo pripadnike hrvatske vojske u tom trenutku koji su u Domovinskom ratu, mi štitimo kompletnu povijest hrvatskog naroda koja je jasno dokazana u Hagu da je čista. Slažete li se vi s izjavom predsjednika Milanovića da bi Hrvatska trebala podići optužnicu protiv srpskog predsjednika Vučića? Dakle, postoji još raznih procesa, elemenata koje bi u Hrvatskoj mogli imati snagu, odnosno trebali bi se na njima raditi. Ja sam siguran da će se ići u tom pravcu, da li to Vučić, da li to nekakva druga tema, to treba prepustiti onima koji to čine, to je državno odvjetništvo. Kada govorimo o kompletnoj političkoj situaciji, mi moramo se svi složiti kada pogledamo samo unazad posljednjih 7-8 godina, gdje je Republika Hrvatska bila na početku svoga ulaska. Ali kad bi pogledala isto tako možda još u dublju povijest, vidite koliko smo mi otišli naprijed upravo kao članice Europske unije, bavimo se onome što je bitno za kvalitetu života u Republici Hrvatskoj, da se zaustave mnogi negativni procesi koji su čak proizašli iz prijašnjih godina, da li prije Domovinskog rata, poslije Domovinskog rata, ali na način da se stvara jedna zrela budućnost. I mislim